Nakon sve većih problema na granici Srbije i Hrvatske, migranti spas pokušavaju pronaći i u Bosni i Hercegovini. Broj azilanata se povećava, no državni organi tvrde da Bosna i Hercegovina ne postaje dio takozvane balkanske rute. Dok se čeka adekvatna reakcija nadležnih službi, pomoć migrantima pružaju tek pojedini građani i nevladina udruženja. Prije 24 dana nije bilo negdje oko 50-60, ima 2-3 dana, ima i oko 200, znači pristižu, tako reći, iz dana u dan. Ujutro dođu novi, na večer dođu novi, znači ja svako jutro zateknem ovdje novi, poslije podne oko 4-5 sati dolaze novi. Sinoć je došlo 67 novi ovdje u park. Žene i dicu odmah smješamo, ima jedna organizacija koja se zove IOM, njih zovnem, oni, znači ženu i dice odmah sklonimo s puta, stavimo ih u hotel ili kod privatnika, tako plaćaju oni. Lijekovi, hrana, odjeća dolazi sa svih strana. Nažalost, uvjeti u kojima se nalaze, loša higijena donosi i kožne bolesti. Oni se ne kupaju, dođu i bolesni, i puni su žuljeva, i svrabje, i slomljeni nogu, i ima jedan, on je pun gelera. Važno je da mi njima dadnemo hranu, da oni nisu gladni, da oni ne lutaju ovdje. Mi imamo ovdje žičaru, turisti prolaze, jel tako? Smještaj, znači većina spava vani. Kako sam rekla, žene i djecu odmah smistimo. Koji su bolesni, imamo ovdje isto dva doktora iz Amerike. Imali smo jednog iz Londona, jedan ovdje isto bosanac, on je u penziji, ali on je došao tu da dođe nam pomognem, privijamo rane, dajemo medikamente ako imaju bolove, ako imaju dijabetik, eto ovdje. Drugi što su teški slučajevi, vodimo u bolnicu. Najveći broj migranata je iz Pakistana, Afganistana, Libije, Sirije i Irana. Mogućnost pronalaska doma u Bosni i Hercegovini za njih nije isključena. Iz Pakistana sam, ovdje sam jedan mjesec. Dobro je ovdje, imamo hranu i vodu. Bosna je dobra, nema problema, sve je normalno. Ja imam porodicu i nemam problema ni ovdje ni u Srbiji. Svi ljudi iz Bosne pomažu. Usluga je ovdje dobra, ljudi su dobri i da, imam sve ovdje. Ja spavam u maloj kući sa mojim prijateljima. Prema podacima, 753 državljanina zemalja visokog migracionog rizika spas je potražilo u Bosni i Hercegovini 2017. godine. Tek što je počela 2018. stiglo ih je već 650. Već do sada u 2018. je u Bosni i Hercegovini došlo izbjeglica gotovo kao čitave 2017. godine, a sa brojem migranata rastu i izazovi. Stoga se postavlja pitanje, može li se Bosna i Hercegovina izboriti sa migrantskom krizom?